Dobar dan, prijatelji moji dobri, dobar dan svima vama. Uh, jedna mala novost, dobio sam od jednog druga, ovaj, od mog druga RT, tačnije imenovat ću ga uh, mali mikrofončiću da probam malo da se zvuk i glas malo ovaj, ljepše, konkretnije čuju i hajde, vic pa mic, malo ćemo mi to doraditi sve. Ovaj, ako ne bude ok, nećemo koristiti put, uopšte nema problema ovaj, dok ne dođemo do nekog studija, sad za sad mic po pa mic, bit će tu i kamera, vjerovatno bit će tu i ono sve ali ovako je dobro, ovaj, najbitnije je da mi pričamo onome što najviše volimo i što nas najviše interesuje, to je futbal u Bosni i Hercegovini, naravno i sva što se dešava u zadnje vrijeme, ovaj, By the way, Pitar mi je dao ovo, tako da je veoma bitno da ovi što misle da ih mrzim životom i tako i tako dalje i dalje, da ovaj prestanu da, da kmeće po znacima navoda jer, jer nisam ja rođen baš nekoga da, da mrzim ovaj e, logično je ako navijam za želju da, da mi Sarajevo nikad neće biti drago i to je sasvim normalno i sa druge strane isto tako svaki pita će vam to normalno reći i za želju ovaj, i to bi bilo to nekako ukratko što se tiče test tes, ovaj, tih stvari, a malo će se dotaći i utakmice sarevo Borac u kupu, tako da će pitanja krenuti od te utakmice, neće se neće mnogo dužiti, ali ova je zaista jedna tema koja je onako poljuljala sve u Bosni i Hercegovini i tema koja je sigurno interesantna ne samo nama, već i, i, i mnogo se priča u regiji o tome jer mi je veliki broj prijatelja iz Crne Gore, iz Srbije, Hrvatske, Slovenije već ovaj zvao vezano za, te, za tu utakmicu i šta se dešavalo. Uh, pa ću krenuti nekako redom s pitanjima i dotač se svih tih tema. Prvo pitanje, Sarajevo Borac. Prvo pitanje, Sarajevo Borac, to je utakmica se odnosi na utakmicu Kupa, Revanš. Uh, ajmo ovako nekako prvo da, da razdvojimo. Što se tiče futbalske strane, Sarajevo agresivno izašlo, napalo. Uh, borac E, zaista izašao u nekom sastavu, hajmo reći ono bez nekih glavnih igrača. E, tu je izašao sa malim Mačetićem u, u napadu i, i sve nekih par mladih igrača, Vukovićem i ostalim bez Sušića na primjer nazad u zadnjoj liniji. Ali ovaj zaista mislim da je, da je borac odigrao jednu čvrstu dobru utakmicu, Sarajevo je napadalo, to se vidjelo, imalo je a, zaista inicijativu, imalo šanse koje nije iskoristilo, u ovakvim utakmicama te šanse se moraju iskoristiti, posebno šansa e, Keremeha ovaj, kada mu je Čelić izbacio loptu za gol linije i onda još tu šansa El Mustafića kada mu dao povratnu i onda kad to ne iskoristite, jest faul, nije faul, na kraju vidite i sami da ovi stručnjaci što što daju izjave da jel faul, nije faul onaj, i takva je prijenos na rend, da se to ne zna, međutim sama realizacija, to se desi na 30 metara protivničkog gola, sama, sama reakcija igrača Sarajeva da tu kontur ne spriječe je meni još gora, tako da ovaj Ularđa kaska za igračem, ulazi kasnije ovaj mali da, euro goj stvarno, što se tiče utakmice i drugi gol Vuković gore sve ih predribla, centrira malac, vrhunski uleti, da go glavom, tako da golovi su realno, ajmo reći čisti, ok, kod prvog gola je da imamo i sve var, vjerovatno var procijenio to kao faul, jer je, jer je ovaj, sa klizećim oduzeo loptu, ali pokupio Hašća, međutim kad je već pokupio i zna šta te čeka, trči za njim, prekini kontru, reaguje malo, ne, ovaj skakati bespotrebno potrebno, ovaj, praviti probleme. To je bilo to što se tiče utakmice, a općento, šta da kažem, mislim da, da je Musa zaista došao na Koševo da, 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 maltretira, da maltretira, to jedan sudija koji je najčešće meni, eto skoro na ovom videu, ovaj, na, na, na mojim YouTube ovaj, Vide ima najviše, spomenut, samim nije sigurno po dobru, čovjek koji je došao s onim zadnjim faulom koji je svirno ha, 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 Đuričkoviću, jel? To vam, je, to vam, je, dokaz, on je došao tu baš da ponizi Sarajevo i da je bilo šta drugo bilo, da je malo pametniji, on bi taj faul pustio i vjerojatno Đuričković mu ne pucao iz voleja i završila bi se utakmica, niko ne bi ušao, završilo bi se sve mirno, ovako je on sam zakao sve, napravio veliki problem i svojim nadređenim koji su ga poslali to da uradi tu, tako da ovaj, zašto su ušli ljudi? Pa ljudi su ušli iz razloga što su osjetili baš na kraju da su poniženi bili zbog tog faula, jednostavno to nisu mogli da istripe i da prešute, ovaj, vidjeli ste na kraju reakciju da i predsjednik uđe i sve, znači jednostavno, to je kraj priče. Čovjek jednostavno koji ulaže toliko da, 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 da je tek sad shvatio s kim ima posla i da sigurno neće ovaj uh, samo ulogom napraviti rezultate. Da je ovdje su neke mnogo veće sile bitne i da ovaj jednostavno ili će te otjerat ili ćeš ti njih otjerat tako da nema neke sredine možeš da sredina je da vagaš, da ti se svake peti godine da kup ili ponekad neka liga ako baš kreneš dobro i nemaš šansu da te stignu i to je to. A sve ostalo nema smisla, ovaj, e, vidjeli ste kako je Veleš to riješio sa Sabljom Topalovićem, nisam zagovornik nekih e, nasilnih scena, ali očito da je to jedini način kako da se riješe ove stvari, dobro se Musa prepao kad su ušli ljudi, pogotovo oni, oni likovi sa Mirvićem i oni naki milion oko njega. Ovaj, I vjerujte mi da ga niko nije mogao zaštiti, niti nadređeni, ni, lijevi, ni desni, da zgrufate ljudi, ja mislim da mu tu i kraj bio. Tako da, iz neke perspektive, ovaj, možda se, nažalost, takve stvari moraju desiti da, bi, da bi sudje tek kad bi dolazili na te terene, o, znali unaprijed o čemu se radi i, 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 i malo više glavom razmišljali. Drugo pitanje, trebaju li klubovi stati iza Sarajeva u borbi protiv Saveza? Pa šta znači stati? Prije Sarajeva su to pokušavali razni ljudi. Niko nije stao iza Mladosti, niko nije stao iza Veleža, svi su nešto krenuli pa stali. Jednostavno, mislim da treba imati sistem pri ovoj borbi protiv Saveza da se ovo ne možete tako ovaj, e, iz izvedela neba onaj, da, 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 da se radi, jer ne možete vi pristati da vi pokradete nekog 3, 4, 5 utakmica i onda utakmicu koja je veoma, veoma bitna na nešto što ste vi očekivali, vjerojatno je Sarajevo očekivalo da će kroz kup doći do Europe da dignete cijelu ovaj e, e, halabuku. E, ja razumijem da, da suštinski svi bi, trebali, svi bi trebali da stanu i da, i da se razgovara o suđenju, da bude sve to kako treba. Međutim, svako ima svoje interese ovdje, svako e, nešto zna, svako je u stvari pokro. I onda kada vi ste pokrali između sebe jedne druge, taj neko gore vas ima u šaci i vi nemate pravo da se žalite. Tako da mislim da će doći do... da, da neće veliki broj klubova podržati Sarevo u ovom trenutku, ajde majmo reći tamo u junu da to sve krene iz početka, mislim da bi prihvatili to, međutim u ovom trenutku sumnjam jer mnogima gori pod nogama i, i svjesni su da, da izborom sudija ili, ili možda uh, ukoliko ne budu uslušali će ispasti iz Lige ili tako nešto ili čak što više izgubiti Europu ili nešto drugo. Treće pitanje, ulazak Mirvića u teren, pa to je to, jednostavno čovjek sad shvatio da, da može on dovesti za 50.000 eura Brunu Petkovića, Petkovića ovaj, a da neće uzeti titulu, da neće osvojiti kup, jednostavno da su jače sile prisutne, e, pokušao je on na sve načine, e, mnogi su klipovi tu gdje on sam sa njima svima sjedi u loži, pokušao im je čovjek i prići, sad ljudi kažu liže se, nešto on nije, on je pokušao da priđe, da, da da bude taj neka treća osoba, svi dobro znamo koje osobe su dvije, koje su to dvije osobe, znači kada pričamo o Vici, Beusu, onda imate s druge strane da, da ti budeš treća, ali da li bi ti kao treća osoba vodio računa ovima dole ispod, kada bi ti ušao u taj krug pa krao ostale dole. Pitanje sve zaista vremena, jedino kada je na nešto to ličilo eto, u doba Ivice Osima pokojno kada je taj neki uh, odbor za stabilizaciju za, za, za ali se to više eto, na kraju odnosilo na, na reprezentaciju ne, na premijer ligu i kada je pokojni Ivice Osim bio tu međutim takav jedan lik treba da bude tu takva jedna osoba treba da, da bude tu ono što kažu Edin Džeko da, da digne glas, da on stane na vrh, međutim očito je da jedinu nije baš u nekom interesu da se petlja u te stvari, tako da ovaj, a, ostaćemo tu gdje jesmo, vjerovatno će Mirić ovu borbu da vodi sam i, i opet nije napao ni sudiju, samo se obratio i ajde, da je ispoštovao čovjek to, mogao je onda da ih da izgromi, nakon u svom armiju ljudi koja ga prati, Dobio je podršku navijača, kako će dobiti, da li će dobiti podršku od ostalih premier ligaša? to ćemo vidjeti pa ćemo komentarisati. Četvrto pitanje, mišljenje o prekidu u kupu, pa to je to, općenito sam prije sad pričao o tome i mislim da prekid ko prekid, mogao se i ranije desiti. Uh, iskreno da vam kažem da sam trener i da sam već naštimao cijelu priču da, da ću prekinuti utakmicu, jer se vidjelo da je Sarajevo spremno za prekid. Vidjelo se na svaku, svaku, ovaj, nije toliko to ni bilo, krađe u jednom trenutku koje je Sarajevo bilo napeto i razočarano na odlukama ranije i ishitreno i iskute, uh, nekako su mnogo nervozni i ušli u sve to, uh, sam ambijent je bio takav. Međutim, baš se poklopila utakmica gdje će doći sudija koji veze nema i koji će izvući ono najgore od svih sudionika na terenu. Onaj šta da kažem, prekid u kupu, da su pametni izašli bi kad je Hamza uzeo kržiću loptu čistu i to bi nekako imalo smisla ovako u 90. nekoj minuti samo su sebi napravili problem jer nije ništa urađeno konkretno nije ništa urađeno nisi ni tufatio sudiju ni si pobjedio, niti prošao dalje izazao si revolt prikom, e, ostali navijači e, podržavaju to što se desilo jedni podržavaju Musu, jedni podržavaju Sarajevo sad da li će Sarajevo istrati u tome, u tome ćemo da vidimo zaista ne znam iz ove perspektive, ono što je primjetno je da se već osjeti posljedice tih stvari, kako sam ja čuo da, da su pojedini doktori izbačeni iz reprezentacije, sa Mira Hurem riješena isto uh, da, da ne vodi reprezentaciju žensku Bosne i Hercegovine, žena koja je, da, da nje nema, mi ne bi znali da ima ženski futbol uopšte u Bosni i Hercegovini, nažalost, uh, nešto što je u svijetu i popularno, a kod nas uh, od nas je to strana ovaj, priča totalno, tako da sve su počeli os da, da, da osjete i posljedice i Bog zna šta i čeka u nastavku jer mislim da će se u jedan veliki, veliki rat sa savezom uh, do kraja sezone. Jer ovo što se radi, mislim da ne znam na koji način ih može smiriti, da im kaže sad hajte, bit ćete prvaci, ne znam da li bi on pristali. Mada, ništa nije isključeno, e, mnogi su dizali glas pa na kraju pokunili se, e, pristali za neke mizerne stvari da, da, da ovaj pobiju svoju riječ. Evo već sedijeću utakmicu, ako pokradu Tuzla City, hoćete li svi skupa izaći s terena? Tad se pravi pravo lice, tad se mangupi, ovaj, a ne samo kad je u tvojoj avli to potreba. Peto pitanje, sloga Tuzla, pa 3 jedan. iskreno vam kažem, nisam baš očekivao ovako brzo da će sloga povesti, e, u putu sam nešto malo gledao tu utakmicu jer sam putovao za Mostar, e, Ako Vidić, opet prvo ime, e, Veselinović, vrhunski, što da kažem, sloga zaista igra dobro, i sad više to nije, ono, ajmo reći domaćinska ekipa, igraju dobro ljudi, objeđuju pošteno i, i što se toga tiče imaju jedan način na koji igraju pogotovo kući naučili su teren i mislim da onako ide ih e, klu, kao klub sve skupa ide i došli u ozbiljnu borbu za, za u polufinalu kupa su i za izlazak u Evropu Tuzla City očekivao sam mnogo više iskreno da vam kažem međutim eto vjerovatno taj teren ne odgovara tipu igrača koji ima Tuzla kasnije su smanjili prednost preko Irfana Hadžića, ali to je bilo kasno i zaslužena pobjeda sloge. Šesto pitanje, sloga odlično igra, pa da, sloga igra odlično i sloga, pa, ja jesam zaista ovaj, i, i dan danas stojim za tih riječi, da, da možda nije bilo one nagle, nagle prehlade i onih virusa, mislim da, i, da ih ne bude u budućnosti jer vrlo brzo nas očekuju, možda po mogući virusi. Ovaj, realno slogu ne može niko kući pobijediti i to tač što su izgubili, svi se razboljeli tako da mislim da onaj to je smiješna priča tada bila i to je jedna mrlja koja ostavlja džaba, zauvijek ćeš ostati mrljav kad si te stvari radio. Onaj, ali, ali, da su dobra ekipa, jesu, zaista jesu dobra ekipa i sviđa mi se veliki, veliki broj igrača tu, ono, zaista igraju super, od, od stopera Nikolića, Milanovića, jel, Kvesa, moj drug, ovaj, evo ga, sad imate Vargu, e, pa onda imate ovoga Vidića, Gore, Ređić, e, Veseli, došao sad, zaista jedna super ekipa, pravo super. Sedmo pitanje, Tuzla City pred Sarajeva na sve ili ništa, pa veoma bitna utakmica za Tuzla City i e, dobar teren, Sarajevo dolazi bez Ajdina Hašća jer je dobio uh, karton, karton, žuti karton, znači pauzirat će ovu utakmicu, međutim pa sve je lišta, Tuzla će opet imati uh, poslije toga 27 bodova igre, jel tako? Uh, i, ali je bitno da kući imate neki ritam jer na strani će vas čekati svaki domaći napet i, i dobro motivisan, tako da Sarajevo isto ima svoje računice i mislim da će to biti jedna dobra utakmica, atraktivna. Osmo pitanje, Zrinski željo. 2-0. Na toj sam, na utaknici sam bio, pokisao sam, znači, ko miš. E, prije svega, e, opet lijepo dočekan, ja lično, to što, kako se navija i šta se navija, ne mogu ja sada, ja moram govoriti za sebe kako i šta je samog ulaza, pored prolaska, oni, pored onih navijača tamo, ovaj zaista sam mnogo, mnogo pohvala i lijepih stvari čuo i dosta ljudi mi je i prišlo na tribini, iskreno jer, jer ja ne idem po tim gore nekim specijalno vip zonama da gledam te neke ogromne velike menadžere i, i, i investitore i, i šminka te ljude ja volim da gledam utakmicu e, meni ovdje igra kad igra željo i ne mogu ja gore da slušam razne komentare više volim s navijačima da sjedim Onako, među navijačima Zrinskog, tako da bilo je još tu naši raj, svakako. Uvaj, šta da kažem, utakmica 2-0 zaslužena, nezaslužena, ajmo reći, Zrinski iskoristio svoje šanse, mi u prvom povremenu imamo šansu coce, Uvaj, dobro je izgledala zaista linija, iskreno vam kažem, zaista je to nekako uživo izgledalo, čvrsto smo izgledali, ja sam prvi koji kudi tu formaciju 3-4-3 i koji smatra da, da dosta gubimo s njom međutim ovdje je izgledalo zaista smo izgledali nekako čvrsto i jedan nam je možda sličan boljević ufalio nekako da, da imamo s dvije strane da pravimo probleme dosta smo puta izašli u neku tranziciju gdje nismo na kraju to riješili kako treba došli smo do te šanse ecocije imao je i zrinski isto šansu međutim ja je prvo po vrijeme nekako mrtvo drugo poluvrijeme nešto za što se želio konkretno u ovoj formaciji sprema. Spremamo se za tu neku kontru iz tranzicije ovaj, da, da, da poduzeto po je lopti brzo lopta dođe u, u, u posjed naših napadača što se i desilo. Oduzeta lopta, do, lopta dolazi do, do stane malo zbog terena, Boljević uzme Čorluki, Boljević doda Krpiću, Krpić doda Dženi Haraciću i Dženo Tofoli. Nažalost, uh, sigurno da nije namjerno nabio loptu iz, iz ove neke perspektive. Možda smo svi ljuti bili u tom trenutku, ali najsretniji bi bio Dženo da je to dao i da je, da je heroj. Ko ne, ko ne želi da bude heroj? Ovaj... To je šta je i nakon toga vrlo jasno je o čemu se radi kasnije da, da mi iz jednog centra šta iz koljena primimo gol, ovaj Narodin zabije gol sa metri 16 metara ko Klajvert, znači perfektan gol, e, mi inače im nemamo nesreću s tim golom, a sa distancije glavom, zabio nam je Andžuš, zabio nam je Zvonić, zabio nam je Nagrbal Zvonić, ali tako sada i, i Nardin, tako da sve o svemu kasnije jedna kontra ovaj, koju Čuže poklopio i na kraju rezultat 2-0, ne, ne znaš je spošao ili došao, jednostavno vraćaš se onako pokisao iz Mostara, kući i hajde uh, ono što ovdje kažem isto da pohvalim da su pustili navijače na vrijeme međutim opet mi nije jasno u 68. 70. minuti da idu da izlaze na grbavci svi dođu na vrijeme i odu na vrijeme većinom tako da ne znam šta je problem da ti momci odgradaju 90 minuta, plate kartu i gledaju uh, tri četvrtine utamice to je smiješno i nadam se da će to promijeniti Deveto pitanje, da li će Akrapović ikada shvatiti da ima brutalan vezni red koji je, koji je svojom 3-4-3 taktikom ugasio? Pa, šef ima svoje zamisli, svaki trener ima svoj takt koji ju preferira. U ovom slučaju trenera Akrapović preferira 3-4-3, što nekada može biti pravo dobro, ali za naše oči i naš mentalitet ovdje izgleda dosadno jer su navijači navikli da imaju, da, da, da imaju nekad posjed, da teško u ovoj formaciji će želju ikad imati posjed protiv bilo koga, jer ćemo mi uvijek ići na kontre, sajim tim ovaj što gradi igru ima posjed. Sad šta znači posjed u futbalu? Ne mora znači tu uopšte da je toliko bitan, ali, ali Mekić, Karić, Džaber, Radovac, Fočo, Hiroš, Štilč, Mić i Bilal. Hajmo reći Miće da vedem kao stoper. I Bilal, hajde. Znači imamo vezni red zaista mnogo igrača, a mi koristimo samo dva, naj, najviše u rotaciji tri nekad. Tako da, ovaj, ne znam, evo, ako mene pitate, a ne pitam, Niko tako da ovaj, nema problema, niti, me, niti ja želim da me košta pita, ali nekako, mi ne, zar ne bi najljepše bilo da, ne znam, da je tu mali Karić, da imate tu uh, Mekića, uh, Radovca ili Džabera Mekića ili Džaber Radovac, znači Karić, ova dvojica, ili Fočo, može, znači, može i Karić, znači da igramo jedan, dva... To znači Karić ili Fočo, ili ne znam Karić ili Radovac, a ispred su na primjer Mekić ili Fočo, Mekić, Džaber, i gore vrtite, znači gore imate lijevo, stavite nekad Hiroša, desno Boljevića, gore su špicevi, ili zavrtite nekad na mou pa Hiroša stavite na drugu osmicu, nek bude Hiroš, osmica nek bude Hiroš i Štila, pa Štila malo više ide, pa stavite Boljevića, Moah, Krpić, stavite e, šesticu, ne znam, evo neke Karić, i imate tu sad Mekić, Radovac, Radovac, Hiroš, Mekić, Džaber, Džaber, Hiroš, Džaber, Radovac. Znači da, da izmiksate brutala vezni red, da bude opasan, a pritom i kreativan. Ne pitam se, ali ovaj, vidjet ćemo, mislim da bi to bilo zaista, da ima zaista mnogo kombinacija koju naš vezni red može igrati i smatram da imamo dobri igrač u veznom redu. Sad ovako na, na... Na, na papir kad stavite nađite mi bolju rotaciju veznih igrača. Teško. Deseto pitanje, želja blizu ispadanja. Pa dobro, o, tabela sve govori, najbitnije utakmice će biti direktna sa Igmanom u konjicu i sa Tuzla Sitijem. Zašto radi, radi tog medsobnog ovaj, omjera? Goški ima svakako bolje, Goški se dva puta pobjedio. E, sa Zvijezdom imamo 2-1, 1-0, jel tako? Tu smo gdje smo, prihvatiti činjenice i boriti se do kraja, raditi i ja sam nekako ubiljen da će Želja na strani pobijeti dvije minimalno utakmice, tako da bitno je da kući budu čvrsti, a šta šta i kako će biti, ne znam. 11. pitanje, Zrinski izašao da odradi utakmicu pa tako izgledalo, ne znam, malo su malo su i oni umorni od svega toga, malo su pali 12 bodova i razlike, nekako da ganjaju to sve teže im pada, ima dosta roviti igrača, vidjeli ste bil bi je nije bilo, slobo je rovit ušao u utaknicu i eto povrijedio se kod onih šansi Haračića, e, dosta tu igrača nekako nije u rekojni formi, ali eto, rutina, rutina Zrinjskog, rutina kluba koji je navikao na trofeje, vjerujem da im je baza kup, vidjet će sve podrediti osvajanju kupa i ovaj, kasnije ćemo vidjeti Dokle će on doći, ali realno nije izašao Zrinski kao što zna izaći sa onih velikim brojem napada, šansi, kako znaju, mislim da je bila idealna situacija da se pobjedi Zrinski, jer je baš izašao onako subotom popodne. 12. pitanje, željo protiv na sve ili ništa, opet pitanje sve ili ništa, bit će kako bude, ne, ako veleš bude bolji pobjedit će Velež, da će igrat kući drugačije, opet sam siguran da će biti 6-7-8 hiljada ljudi, e, opet mislim da će karte planuti želju, Raja voli i željo i željo, kakav god da je i, i peta liga da je željo opet Želju, dođeš, izgubi, izgubimo 2-1 od zvijezde, dođem na trening 100 ljudi, čeka, gleda kako će želji građi izaći na regeneraciju kraj priče što se tiče želje, ogroman klub, ogromna veličina kluba i dolazi Velež malo živno, mada nije to igra Veležova koju oni žele, ali ova živno Veleži i bit će pravi, prava, prava utaknica. 13. pitanje Crveni za Radinovića, pa pretpostavljam zašto me ovo pita i pitaju ljudi, apsolutno zaslužen drugi ovaj, žuti karton, bespotreban pomeni, samo bez se doveo uh, problem, neko ko je standardan u toj rotaciji 3-4-3, da ga nemamo saprati veleđa, ok, ima pava, ima drljo, ima ko to već može pokriti. Reakcija kasnije, to već nemam komentar, tu su 3-4 dana igrači, ljube grb, nešto nekom je tamo kontrirao, izađi, vrate mili, završi tu priču i to ovaj, jednostavno želja je veliki pritisak igračima koji dođu iz manjih sredina i E, to se kasnije nekad primijeti e, ok imaju oni ambicije i sve e, šteta momak ima motoriku i sve i, i on isto varira od dobre utakmice do, do lošije ali ovaj sve u svemu korektan je igrač i, i čvrst i motorički dobar i spreman je ali ove neke stvari nadam se da će naučiti jer, jer nas može koštati svaki crveni karton ve veoma bitnih bodova 14. pitanje šta se dešava sa Movom i Bismarckom? Ljudi su putovali za Mostar, gdje već je bio karantinu, hajde. Iskren da budem, ja nisam ni vjerovao da će oni putovati, gledajući trening je želje svakodnevno. Ovaj, Bili su roviti, čak se Bismarck nije ni priključio s ekipom već zadnji dan, a moja je nešto malo tu trčkarao, isto uopšte, uopšte mi je bilo i čudno što ljudi putuju. Ovaj, u karantin, tako da pokušali su i osposobiti, ali ništa to. Ali mislim da će biti nakon ove pauze uz, uz treninge spremni za veleš i jedan i drugi. 15. pitanje. Haračić bolje djeluje kao džoker nego starter. Pa sad, to se tako ispostavilo, Dženo, je, ima, imate u životu uvijek jednu takvu situaciju da vas ljudi okarakterišu da, da ste vi najbolji kao džoker. Imali ste vi te igrače, ne znam, prije koji ulaze pa rješavaju utakmice onaj tipa čarita ili tako nešto e, jednostavno e, Dženo je kad uđe drugačiji jer, jer na kraju utakmice pogotovo na Grbavici sve više više, više lopti dolazi kroz šut i onda je Dženo tu opasan u igri glavom e, neki utakmice je zaista riješio valjao dosta puta želji međutim eto vidjeli ste da ovo par puta kao starter ja mislim da Dženo na ovoj poziciji ne može da pokrije to, jer, jer, pozicija u suštini si ti ovdje krilni igrač u 3-4-3 koji moraš nekako da pratiš u formaciju nekog svog igrača, on motorku nema, zato Geno je klasična devetka, tako da iz moje perspektive nije samo on kriv, već i onaj koga je postavio tu, a to je trener. 16. pitanje, Boljević, dobar, bolja, najviše mu se igralo zaista ovu utakmicu, vidjelo se od starta e, pod Riblinzima i svem ostalom. Ja mislim da, da Boljeviću, ne da, da mu se igra, nego da, da, da je toliko željan, golova, pobjeda, želje, dobroh rezultata. Šteta je Boljevića ne imati u klubu, šteta je ovako momka ne iskoristiti, zamislite kad on uđe u ritam utakmica, kakav će tek biti, kad je ovako preopasan i, i nadam se da će ostati tu, i da će uz neko još ofanzivnije, opasno krilo, ovaj, on biti e, zaista nama jedna glavna, glavna snaga jer je, jer je, fantastičan i ona lopta i razumijevanje i, i mangupje i svašta nešto, zaista meni, meni, je apsolutno dobar i taj igrač mi do 90. minute, svaku utakmicu igrao i nikad ga ne vadio jer u svakom trenutku može napraviti problem. 17. pitanje Sarajevo Goška. Sedamne, e, pa Sarajevo Gošk, brutinska pobjeda Sarajeva, nekako Sarajevo izašlo po sebi svi stvari u, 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 na utakmicu, e, kišno vrijeme je bilo noć u stvari i nekako dosta jedan, jedan gol koji je okrenut utakmicu, ta majstorija Hašća, i Vrhunski, kasnije gol Hamzi Čataković, ali tako, i onda dva gola Beganovića, e, dominacija Sarajeva, bolja igra Sarajeva, i jednostavno zaslužena pobjeda da, da ne dužim. 18. pitanje, čata koji ću form, pa jesu Hamza zabio, Hamza je dao, va, uh, dao je borcu kupu, a dao je sad gošku i dao je kad je ušao Igman, je tako? Sto tri, 3 vezane, tri vezane utavnice goloma. Hamza ima, vidio sam neke statistike, su one izašle, ne znam, na, na Instagramu, ne znam koja je stranca, ali sam vidio da da, da je s najmanje utakmica koje je počeo dao najviše golova, što je kvalitet. Hamza je dobar igrač, Hamza ima Lijevu nogu i Hamza još nikad nije dobio neku šansu konstantno da je cijelu sezonu prvi napadač i da, da, da vidimo koliko će dati. Ubijeđen sam da bi Hamza dao 15 golova jer je tako opasan. Hamza je jedan veliki, veliki talenat zaista i, i, i čovjek koji ima nestvarno jako lijevu nogu. Uh, u svemu tome, čak šta više mislim da on može igrati dvije pozicije, uh, tu neku lažnu devetku, ajmo reći desetka, i, i, i klasičnu devetku. Tako da, ovaj, zaista mislim da mu je realizacija vrhunska, a da se s njim mora zaista znati, jer se mora zaista s njim raditi uh, psihički što se ti stari tiče, jer... jer zaboli igrača nekad kada daješ golove, a nikad te nema u prvoj postavi. Onda imaš taj problem i to je to. 19. pitanje, Sarajevo bez Penerande i Oliveira top. E, pa, ajmo sad reći top. Dobro je igralo, nije to sad recimo da je bilo bajno, bajno, realno nije. Ali Oliveira kartoni, ne znam da li Penerande isto ili je Penranda zbog rotacije, ne znam da li je rad kartona, ne vjerujem, možda neka manja povreda. Ovo ga odgralo, odgralo je Sarajevo dobro, jednostavno na ove momke ne ide u zadnje vrijeme i to je to, nema šta puno da se tu doda. 20. O pitanje, Duljević, Tatar, povratak na Koševo, o, iskreno ne znam odakle ovo pitanje, ali odgovorit ću, evo, ajde, napisao sam je da ispoštujem i tog nekog što je to pitao. O, Duljević je bio na utaknici, to sam vidio, koliko je blizu Duljević Koševa, to ne znam. Tatar sumnjam. Tatar sumnjam da je blizu povratka na Koševo. E, to su dva igrača koja su mnogo dala Sarajevu u prošlosti, međutim, e, vjerovatno će čekati ovaj ljetni prilazni rok pa da vide šta i kako u ovom trenutku. Mislim da, da nije to uopšte blizu, a vjerovatno će na ljeto tražiti ekipe. 21. pitanje, posuši široki brijeg čudna utakmica onako realno da sad nagledao sam i to utakmicu ono malo pa sam prebacio jer je bilo milion utakmica ići ako nisam 13 14 utakmica pregledao od od Fenera galate atletika Intera Juventusa naše Ligi Crvene Zvijezde Partizana čak sam gledao i Mornar budućnost uh, uh, 1 0 pobjeda uh, šta da kažem, imao je široki tu neku šan, neke šanse, tačnije najbolja šansa posle stative iz kontra je dalo Pošće go, ovaj, Pošće je jedna dobra sredina, non stop ponavljam, zaista i, i šta reći, popijeli se zaista gore i primak se čak toj četvrtoj poziciji, dobro, dobro bodovno se primakli, mislim da su oni u zašto za što su i tu, a to je opstanak, što su imali u cilj, imali su zaista lošu, lošu ovaj, poziciju, međutim, apsolutno su iskoristili raspored i e, došli do željene pozicije, široki breg onako, e, toplo hladno, opet nastavio, e, to je utakmica u kojoj morate dati god, da bi se kasnije okrenula u drugom smjeru, tako da, ovaj, e, nema šta zaslužena. na kraju pobjeda posuša, jednostavno ih ide sve u ritmu i to je to. 22. pitanje, pobjeda posluša nakon, e, nakon 16 godina. E, pa da, mene to je zanadlo, ne mogu da vjerujem, ajde, recimo da posluša nije bilo u Premier Ligi par godina, ako ćemo to računat, nisu se mogli ne susresti, osim u kupu, ali ovaj, zaista vjerujem da je velika ona, i pobjeda za njih i pogotovo tu je nekako komšijski derbi, pa, pa to izgleda mnogo ljepše i čestitam ovim putem. 23. pitanje, Čorić ubrzo preuzima bolju ekipu, pa trener Čorić uh, više skoro u svakom videu se pojavljuje, dobi rezultati vas stavljaju na moj video, <laughs> veoma bitna stvar, uh, ali bitno je zato što vidim da se više, sve više ljud, ljudi to prepoznaju i gledaju i nekako pošteno, pošteno komentarišu sve to i mislim da je bitno da kada te konstantno spominjem ovim videu, znači da te očito si bitan u ovom svemu, George super trener, e, prije svega i taktički dobro radi te stvari i mislim da mislim da vrlo brzo će da preuzme neku mogu, možda jaču ekipu, možda negdje tu u Hrvatskoj ili čak šta više u Bosni, ovaj, zaista ima interesovanja, siguran sam, nisam siguran, već znam i vidjet ćemo da li će zabrati pravi potez i ljude s kojima će sarađivati. 24. pitanje, Borac, Zvijezda 0931, pa onako Borac e, z, izašao da, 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 da pobjedi, evo sad one priče, sklonče se Borac, Zvijezda, ma ja šta će se skloniti, ne sklanja se Borac nikom, ovaj. sad za sad dok ne ovjeri 300% u titulu, to, je, to su priče za malu djecu, izašli ljudi, ovaj, pobjedili, opet su me, opet me duševio ovaj mali Vuković, e, odličan, krile, baš vrhunsko, Marčić počeo danas utakmicu, uh, ima mladih igrača, Borac zaista super, zaslužena pobjeda, apsolutno, probili su to nekako pred kraj prvog povremena, penal na Vukoviću, jel Mulović napravio, siguran Kvržić, kasnije Vuković i koji je zabio još treći gol, zadnji, ne mogu se sjetiti, Terzić ili Vasilija, jel Tako da zašlo žena pobjeda borca. 25. pitanje, zašto ne igraju ovo Lukić? Ne znam, mislim, uh, hajde, ok, Marčić je dobio šansu u kupu, realno dali ste dva gola u kupu, hajde, ima šansu, međutim i ovo Lukić je tu kapiten, uh, projekat kluba i hajde, što da, možda je malo i Rovit bio ili, ili možda su smatrali da, su, da je ova utakmica protiv zvijezde nije baš e, toliko bitna kao što će biti protiv Zrinjskog i mislim da će on protiv Zrinjskog početi a da su ovo ovaj utakci baš zvijezde dali protiv zvijezde dali Mačetiću da, da mamak bude nagrađen e, zbog, za utakmicu protiv Sarajeva pred svojom publikom naravno Banja Luz da bude nagrađen da odigra kao što je dobio aplauz i, i ja mu čestitam ovim putem za, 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 za njegove prve minute u dresu borca i kak, kakve, kakve minute. 26. pitanje, Marčetić Vuković, sad opet ispominjem, dva ekstra talenta, nešto na čemu će vjerojatno borac raditi da ispromoviše, sigurno su ispromovisani već, evo kroz ovu su, da ne bude, nećemo i promovisati, oni su iz Banja Luki, ovako onako nema šta, kod mene se zna, ja sam realan 300%, Marčić, Vuković, jedni od bodih igrača uh, i, i dobro promovisani ovaj, kroz jednu ja. To je jedan dokaz da kada je ekipa na vrhuncu, onda ste i vi veoma bitni vas ide. Kada vas tu pokrivaju Kvržić, Grahovac, Vranješ i kompanija, onda to zaista izgleda dobro. Tako da to bilo to, to s dva igrača kao tako interesantna. Uz naravno Blagajića, Čavića, uh, Hrelju, Jovu sušća stopera i to ne možete zaboraviti vrhunski zaista plejada mladih igrača i borac to fantastično uradio fantastično 27. pitanje borac zadržao plus 12 zadržao i teško će to izgubiti po meni uh, mislim da da je da je borac uh, blizu šampionske titule tako da to bilo to 28. pitanje, Velež Igman 2-0, pa onako Velež ušao, e, nije tu bilo Gulija Švilija, ali je e, i nije još Šturm igrao prvo, igrao je tu Halilović i desno je počeo, e, počeli su sa Haskićem, je bio je Suljić, ne znam koji gore je bio desno, ne mogu se sjetiti, e, ali ovaj, nakon Velež, rutinski se, ispostalo bi se, Igman došao zaista tu sa velikim brojem igrača koji su već, čistili žute kartone, tako da ovaj, i, i Igman je dosta mladih igrača kasnije uveo, izgledalo je to ok, nije se obrukao, e, Velež dominirao, imao stvarao šanse na kraju, dva lijepa gola, tačnije, hajde, ovaj, ljepši je go Hrkača, naravno, međutim, ovaj drugi je udarac Jel Halilovića glavom, pa se odbila Husky za 2-0 i onako, rećemo, Velež malo, lakše se diše jer je pobjedio isto kao i Sarajevo nakon par kola i sada rasterečen i, i, i silno motivisan dolazi na Grbavicu. Veležina će igra dobro utamca na Grbavici i nastoja će naravno da pobijedi tu pa ćemo vidjeti šta će biti. 29. pitanje, Hrkač top 3 stopera lige. Hrkač jeste definitivno bio i, i top 1 u jedno vrijeme sad je sigurno dobar, mijenjaju mu se partneri na stop, čovjek je promijenio Brunu, Ovog Oliveru, pa ovoga Iranca, pa Zvonu, pa Domić, pa ovaj, pa onaj, on nekako tu sam, i Mahmić, pa on sam tu do kraja stoji i ovaj mijenja non stop, ali ono kakav je god da oko namavam futbalu, opop izbac, pogod, tamo e, iza igrača da ga ne vidi loptu, o, hrkaće i stoper koji zna lopte da igra, koji dosta zna, nekad zna dođe do greške jer... jer hoće ne znam da sakrije pas kroz sredinu, međutim definitivno je jedan igrač koji može igrati veznog. Hladno. E, 30. pitanje Čeman opet odličan iskreno jeste bio, ja ga ovdje ispade hvalim što je moj drug, ali al, stvarno iće da Čemana nije bilo, bo, boga bilo bi možda i više golova Ralske za, za Velež i svaka čast Čema samo nastavi i ovaj... A, bitan si faktor u ovom Igmanu i to mislim da, da, da nadam se da će, da iskoristiti na za neke stvari bolje za sebe, a sad da pomogne Igmanu, Igmanu, za opstanak u ligi. To bilo to, nadam se da sam se dobro čuo, ako nije među međuvremenu ovaj mikrofon prestao da radi, nemojte mi šta zamjeriti. kad sam rekao da ću neke stvari dorađivati vremenom, mislim na to da možda ću u ljepšem prostoru sjediti, opet će ova slika biti verovatno iza mene, ali nebitno, ona i u tom prostoru, ću kupiti sliku kod, ovaj, kod Tesla i našeg druga. E, ajde malo da se bolje čuje iz, iz razloga što možda neki imaju probleme, ne možeš pojačati, ne možeš ovako, ne možeš onako, ovaj mikrofončić ništa ne smijeta, ni meni, ni vama. E, kameru imam kako imam, to je telefon, ja ništa od to, toga ne bježim tako da ne trebam naravno ni, ni tražim kakve kamere, to mi ne treba hvala prije svega ljudima koji su mi se javili i ponudili da, da te stvari regulišu, nema potrebe ovaj, ja volim ovo ja ovo pratim na svim sam terenima što više mogu da stignem za vikend naredni vikend, pošto nema premjer lige, ja ću da budem u kaknju, idem gledati Rudar Kakanje, jedinstvo, bihać Uh, i ovaj, malo ću da popratim uh, prvu ligu federacije, pa vrlo moguće da ćemo komentarisati sljedeći vikend uh, prvu ligu federacije, pa eto spremite pitanja, spremite uh, šta da se komentariše, šta vam je nakon najinteresantnije i ovaj, sam ja i sad ovo kolo to da, da su Hadžići stvarili veoma bitnu pobjedu tošku gostima isto u proti gradine, veoma bitna pobjeda da ne kažem Rudar u Goraždu u uh, međuvremenu je došlo do smjene, točnije Aldin Đidić je napustio, napustio je Goražde, uh, veoma bitne pobjede, jel, Slobode u Bihaću i, i stupčanice je 3-2, golom Abdu Fatahija, uh, pratim ja sve naravno i tu, tako da, ovaj, uh, Rahić odgrao pošteno, pobjedio, je mladost, tako da, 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 mislim da ovaj, zaista jedna super liga za mlade igrače i pratim ja tu ligu zaista pratim jer mi je veoma bitna za, za moju budućnost i moj posao još jedno da se zahvalim na mikrofonu ovom drugom pitaru i svima vama koji se uh, stavljate na, na ovaj raspolaganje da, da, da mi pomognete hvala sad za sad je ok nema šta drugo gledajte pomozite šerovanjem pomozite širenjem ove uh, ove, ove Ovog videa i, i, i subscribe-om iz razloga da što veći broj ljudi uključimo, sve više i više će biti praćeno, pa uh, doći možda nekad vrijeme da, da, da se pojavi neki ovaj, drugi mama koji će isto tako to pratiti, što više nas, to je bolje, ali treba imati i, i glavu za ovo sve, <laughs> nije jednostavno pratiti, vjerujte mi, povratak, iz, ovaj, povratak iz, iz Mostara mi je trajao šest sati, nekog sam pokisao, se želi, ali nema veze, sve to draž, futbala i vidimo se uh, sljedeće sedmice sa prvom ligom, fe, uh, sa ligom federacije, a, ovaj, a s druge strane isto tako ispratit i, i uh, prvu ligu Republike Srpske je i, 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 i prvu ligu RS-a da, da, da da vidimo šta će uraditi, ali igraju Romanija Slavija na, na Palama, igraju, ne znam, ovo kole su Romanija uzjela bodove, Rudar Prijedor, veoma bitni bodovi za Romaniju, a nekako je daljila Rudar Prijedor od, od i nekako je stavila tu radnika, favorite broj, jedan za ulazak iz te lige, tako da pratimo se, vidjet ćemo šta će biti i hvala još jednom na svemu, nadam se da ovo funkcioniše i da završimo više video da vas ne smaram. Doviđenja i prijatno vam. Ćao.